Bok, ja sam Luis, volontirao sam u srednjoj školi Delnice, u Crvenom križu, u knjižnici Delnice i najljepše mi je bilo volontirati u sklopu Kotar teatra na Delničkoj Ardenskoj bajci, gdje sam sudjelovao u raznim predstavama kojima sam glumio i koje sam smišljao i u i na ljetnom festivalu Wave the Lake gdje sam prodavao ulaznice. Pozdrav svima, evo nas ispred srednje škole Delnice, škole na najvišoj nadmorskoj visini u Republici Hrvatskoj, koja nije naj samo po tome, nego što u njoj je i naj volonter Luis Fernerber. U slobodno vrijeme volim volontirati zato što se osjećam super nakon toga kada znam da sam nekome pomogao, a uz to se i zabavim i družim. Potpora su mi prijatelji iz razreda koji volontiraju zajedno sa mnom. To su Nika, Katarina, Dora i Klara. S njima volim volontirati i super smo ekipa. O Luisu nešto reći uistinu nije teško jer on je izvanredna osoba, ali je strašno teško reći gdje je on sve volontirao. Zato sam si je pripremila šalabahter na kojem se vidi gdje je sve Luis volontirao. Ja volontiram još od osnovne škole, kada sam u akcijama solidarnosti na dijelu iz Crvenog križa prvi put pomogao nekome na način volontiranja i to mi se tada svidjelo i od tada svaki put kada dođe neka prilika za volontirati, ja se nastavim uključiti u to.